Hoće li o vašem prijedlogu Domovinskim pokret odlučiva danas na predsjedništvu? Kao što sam odgovorio prije kolegi Andriću kad je postavio to pitanje, neću vam davati odgovore u ime drugih političkih stranaka. Dobro, pitanje, to je pitanje, to je pitanje u anti-HDZ blok ili će s HDZ-om... Dakle, taj rok je, pogotovo u slučaju Turudića, vrlo jasno definiran. Trenutkom do kada mi takvu odluku možemo donijeti bez vlade, a to je njegovo stupanje na dužnost. Ako se ne varam, dopustite mi da sam fulao u dan, ali čini mi se da je 27. svibnja dan kad on stupa na dužnost. Da to napravimo, to nam je do 26. to mora biti napravljeno, ako to želimo i doista za time postoji politička volja. Što vi procjenjujete koliko je taj scenarij realan? Odnosno, ne mogu vam odgovoriti na to pitanje. Možete li odgovoriti ovako, vaš dojam koliko je vjerojatno da se prije toga DP mogao dogovoriti s HDZ-om, s obzirom da se čini da je riječ o jednoj ili dvije zastupničke ruke koje bi još nadostaje? To je pitanje, još jednom, kao i za ono drugo, koje morate postaviti njima. U njihovo ime. Neki... Moj dojam je da razgovori nisu bili vođeni pro forma. Znači idu u nekom smjeru. Moj dojam je da razgovori nisu bili vođeni pro forma, da sam u bilo kojem trenutku osjetio da se radi o nečemu što je tu reda radi, ne bih bio niti na ovom drugom sastanku. Govorim vam i o sastanku koji je bio prošli tjedan i govorim vam o današnjem sastanku. Dakle, ovo su za Hrvatsku prevažne stvari da bi se mi sa njima igrali. Dakle, borba protiv korupcije, borba za medijske slobode, a onda nakon toga za pošteni izborni zakon, za pravo djece, pravo umirovljenika, ako do toga dođemo, su stvari s kojima se ja nemam namjeru šaliti, zezati, niti dopustiti da se s time povlačimo i rastežemo od nemila do nedraga. Dakle, ovo su stvari koje su vrlo jasne, naša ponuda je konkretna, rezultati, ako se ona prihvati, su za Hrvatsku dobri i svatko od onih koji je na jedan način glasao prije dva mjeseca, sada ima priliku ispraviti ono što se dogodilo voljom HDZ-a i onih koji su ih podržavali. Mi smo do 14.3. bili u opoziciji i kao takvi nismo imali dovoljno mandata da spriječimo i izbor Turudića i usvajanje Lex AP-a, sada imamo priliku popraviti. Mi iz SDP-a mislimo da je to smjer u kojem treba krenuti. I zato i govorim, od mnogih slušamo što neće, a mi govorimo što želimo i hoćemo napraviti.